Dragi slušatelji Radio Postaje Mir Međugorje, srdačno vas pozdravljamo u još jednoj emisiji Susret, u kojoj će gost biti jedan Franjevac Bosne Srebrene, Fra Joso Oršolić, glazbenik i ne znamo što sve još, saznat ćemo u emisiji, a sada ga možemo predstaviti kao župnika u Zvorniku Srebrnici na istoku Bosne i Hercegovine. No, Fra Joso, hvaljen Isus i Marija, dobrodošli. Hvaljen Isus i Marija i vama i slušateljima Radio Postaje Mir Međugorje. Kako ste se vi našli u toj župi gdje sigurno nema puno katolika? Pa, budući da radim u krugu Svetog Ante od 2012. godine, naša uprava Bosne Srebrene, naš provincijal zajedno sa upravom, evo, odlučili su na promjenama 2016. godine da me nagrade sa jednom prilično nepoznatom, zapuštenom župom na kraju svijeta, kako oni sami kažu, župom Zvornik Srebrenica, koja je posvećena Presvetnom srcu Isusovu. Inače je naš gost i ravnatelj Kruha Svetog Ante. Otkada postoji Kruh Svetog Ante? Mi pratimo vaše aktivnosti, ali evo i ovo je prigoda da možda kažemo. Bratovština Svetog Ante je 1896. godina. Znači, Kruh Svetog Ante postoji više od 120 godina. I evo, zapala me i ta jedna velika čast nakon župe Marijina majčinstva, odnosno materinstva Blažene Djevice Marije, Hrvatska tišina, gdje sam bio od 2003. do 2012. godine. Dobio sam zadaću da vodim Kruh Svetog Ante, odnosno da budem ravnatelj. I evo, hvala Bogu, uz Božju pomoć i dobre ljude, uspješno još vodimo 10 projekata. Svaki dan je na našim, kako se to kaže, jaslama preko 1000 ljudi na pučkim kuhinjama, kako u Sarajevu, tako i Tromeđi, odnosno Dobrini, jel? I isto tako u Varešu. Trebalo bi sigurno još neke pučke kuhinje otvoriti, ali evo, mi imamo te 3 pučke kuhinje, jedna na Grbavici, tamo gdje su nam i uredi Kruha Svetog Ante, druga je znači na Dobrini i treća je u Varešu. Također Kruh Svetog Ante pokušava svoje djelatnosti voditi i po svim našim župama, jer svaka župa ima i Kruh Svetog Ante, znači gdje župnici osobno vode na neki način podružnice, imamo i druge podružnice po zapadnim zemljama, ali za nas su najbitniji projekti koje evo, vodi Kruh Svetog Ante od pučkih kuhinja preko dječjih vrtića koji su Busovači i Bugojnu. Zatim imamo studentski dom na Kovačićima i pomoćni jedan objekt starog provincijalata, otprilike oko 120-130 studenata je u našem smještaju. Također imamo skrb za studente, odnosno za, isto i za najmlađe, znači u dječjim vrtićima, ali za studente dodjelu znači stipendija svake godine nekih 50 do 100, 120 stipendija studentima i isto tako imamo fizikalnu terapiju, odnosno pomoć djeci sa posebnim potrebama i starijim osobama i također imamo kućnu njegu, znači gdje se obilazi jedan broj osoba koje su evo, prepuštene sami sebi ili jednostavno ne mogu a one najosnovnije potrebe sami izvršavati, pa im onda pomažemo putem kućne njege. Imamo dostavu hrane na adrese, odnosno jelo na kotačima i tako. Znači, otprilike u zadnje vrijeme radimo jedan projekt koji se zove 65 plus razloga za život ili 60 plus, znači pomoć starijim osobama preko volontera i tako. Znači, nekih 10 projekata koji uz normalnu izgradnju i obnovu stambenih jedinica, koji je stalni projekt od ratnog vremena, kao i samo skladište gdje ono što prikupimo hrane, odjeće i namirnica, to dijelimo s vremenom na vrijeme, posebno u božićnom i uskrsnom vremenu. I isto tako odgovaramo pozitivno koliko god možemo na sve one zamolbe, adrese koje nam osobno dolaze na našu adresu. Na neki način naša je ova zadaća evo, da uz Božju pomoć i dobre ljude svima onima koji dođu na naša vrata da im pomognemo na način kako to mi možemo evo putem Kruha Svetog Ante. Znači ta bratovština koja je bila negdje 1896. kasnije je bila zabranjena između dva svjetska rata, a posebno znači registrirana smo kao humanitarno karitativna organizacija Kruh Svetog Ante. Počeli smo sa djelovanjem negdje u vrijeme rata, a registracija negdje od 2003. godine.
tko su korisnici, odnosno tko su oni koji trebaju i jelo na kotačima i pučke kuhinje i sve ove druge vidove pomoći koje im pruža Kruh Svetog Ante? Ovako, budući da recimo naša pučka kuhinja na Grbavici nalazi u jednom dijelu grada gdje je najviše muslimana, ili isto tako recimo u Varešu otprilike najviše na pučke kuhinje Hrvata katolika, jel, nažalost tako je situacija, jel, u tome gradu. Na Dobrinji su i Hrvati i Srbi i muslimani, jel, to je tromeđa Republike Srpske i Federacije. Tako da, znači, naša je zadaća, znači, pomoć svakome čovjeku u potrebi, kako su to Franjevci radili stoljećima, što se kaže, neću reći tisućljećima, ali ja vjerujem da ćemo mi to tako djelovati, što bi se reklo, u sve dane svojega života, koliko god mognemo i kako najbolje budemo u mogućnosti, jer pogotovo što se, recimo, korisnici pučke kuhinja nama dodjeljuju preko socijalnog ureda, s tim da i Kanton u tome sudjeluje i to je jedan od projekata koji je na neki način, nažalost, najsigurniji, ali što bi se reklo, najopskrbljeniji, jel, svi imamo neku empatiju, odnosno osjećaj, jel, prema ljudima koji kopaju po kontejnerima, pogotovo kada vidimo djecu i tako dalje. Iako, recimo, zbog nekih sitnih zakona mnogi ne mogu ostvariti svoja prava na pučku kuhinju. Recimo, imamo slučajeva da čovjek mora ići na pučku kuhinju, a možda ima mirovinu 500, 600 ili 700 maraka, a jednostavno jamci mu uzmu sve i onda on ostane možda sa nekih 50-100 maraka, to je nemoguće živjeti s toliko novca u jednome gradu. Ali mi pokušavamo, znači naša zadaća je, tako stoji u našem statutu, pomoć svakome čovjeku u potrebi. I to nam je prva i najvažnija zadaća, upravo onako kako je Sveti Franjo sam radio i živio, pa i Sveti Anto, jer mi se zovemo po Svetome Anti i po njegovom pristupu čovjeku, znači propovjedao je riječ Božju, znao je Bibliju naizust, bio je neumorni propovjednik, ali isto tako, za informaciju slušateljima i vjernicima koji ne znaju, Sveti Anto je svojim rukama prikupljao svagdašnji kruh i dijelio ga siromasima. Evo, to i mi sami pokušavamo, bez obzira na vjeru, nacionalnost, opredjeljenje, razmišljanje i tako dalje, svakome čovjeku pomoći onako kako najbolje možemo. Tko su donatori? Spomenuli ste neke institucije županijske i tako dalje, međutim, odakle namaknete najviše sredstava za nahraniti i tolike namiriti potrebe potrebnih? Pa prvi i najveći donator i glavni donator je Božja providnost i Božja ljubav. Da toga nema, ne bi ništa bilo. A onda svi oni koji surađuju s Božjom providnosti i Božjom ljubavlju i koji gledaju čovjeka kao sliku Božju. To su naši donatori. Nemamo mi nekakvih izvora posebnih ili da kažemo sad da smo nekakva proizvodnja pa imamo osigurane sredstva. A jesu li oni bez obzira na vjeru, naciju i tako? Da, nama praktično, evo, svi ljudi dobre volje mogu se javiti na našu adresu ili poslati svoja sredstva ili uplatiti na naš račun ili jednostavno, evo, preko svojih podružnica kako u Australiji, Švicarskoj, Njemačkoj, Austriji, Hrvatskoj i drugim zemljama, znači imamo i podružnice i u svima ovim zemljama koje sam nabrojao i onda preko tih donatora, preko svojih podružnica i preko svih ljudi dobre volje prikupljamo sredstva i ono što prikupimo to u stvari proslijedimo svojim korisnicima, odnosno svim ljudima u potrebi i na taj način želimo kazati da je ljubav Božja neizmjerna i kako naš Mirko Filipović kaže u jednoj pjesmi, koru kruha ako s bratom podijeliš, onda kruha neće nestati nikada. I mi se držimo upravo tih riječi i vjerujemo da Bog mnogostruko nagrađuje, ne da će, nego da stvarno to već čini onoga trenutka kada mi u stvari svoju ljubav i svoja dobra podijelimo s drugima, on je već to mnogostruko umnožio, kako i sama Biblija kaže, 30-struko, 60-struko, 100-struko, a ja bi tu to dao još puno, puno više nego što mi to možemo i shvatiti i razumjeti. Hoće li to na neki način jedenje u istoj pučkoj kuhinji pomiriti ove naše tri najpoznatije nacije koje tako još to ne ide, nisu još tu odnosi sređeni? Ja to moram kazati slušateljima i svima nama. Ja sam osobno zatečen koliko su ljudi međusobno pomirljivi, koliko se uopće ne vidi da li je neko Rom, da li je neko pravoslavne vjere, da li je neko islamske vjeroispovijesti, katoličke vjeroispovijesti, kada su ljudi gladni, kada su zajedno u pučkoj kuhinji ili kad stoje u redu ili kada čekaju da dobiju komad kruha. A sve te podjele i sve te svađe i svi ti nemiri, ja mislim da je to sve na neki način nama servirano, odnosno dolazi s neke druge strane, s Božje strane sigurno ne dolazi, jer smo svi pod jednom kapom nebeskom i svi smo djeca Božja.
A te podjele i zašto to ovako dugo traje i taj rat poslije rata, ja, to je za neku drugu možda priliku bolje da se govori, ali nama je na prvom mjestu ono što sam Sveti Franjo govorio i dijelio mir i dobro među svim ljudima, među svim stvorenjima. Znači nije samo pokazao da može postojati mir i među zaraćenim stranama, kako je to sam susreo u susretu sa vojskovođom, jel, dokazao da mir se može stvoriti i u ratu, i u najtežim ratovima, najtežim sukobima, a mi pokušavamo stvarno pokazati i svijetu i ovom našem vremenu. Ja vjerujem da to Franjevci i isto tako naša karizma i Franjevci nisu slučajno preživjeli sve te mijene i promjene i sve te političke događanja i strukture, da upravo nismo išli tim jednim pristupom onako kako je to sam Bog odredio, da imamo ljubav prema svakome čovjeku pa i prema neprijatelju. I evo posebno u vremenu korizme, ja i svojim vjernicima u Srebrenici, i evo vidimo i po ovome susretu danas i dolasku ovdje i na Široki Brijeg i u Međugorje, i mnogi od njih do jučer su nešto znali o svojoj vjeri, sada vjeru pokušavamo i zajedno, i oni sami doživljaju vjeru kao izvor sigurnosti duhovne, ali na neki način i materijalne sigurnosti, jer zajedno sa svojim vjernicima i budući da je župa u kojoj sad djelujem uz rad u kruhu Svetoga Ante, u stvari negdje na kraju svijeta zaboravljena, pokušavam posebno naglasiti i njima i sebi samome da moramo na prvom mjestu staviti duhovna i tjelesna djela milosrđa i na neki način evo pokušati učiniti što više toga što je moguće, jel, u duhovnim tjelesnim djelima milosrđa, kako bi i žedna napojili, gladne nahranili i beskućnika primili, posjetili možda tamničenika, svjetovali dvoumna, za žive i mrtve Boga moliti. I kad uzmemo tih 9 duhovnih, 9 tjelesnih dijela milosrđa, stvarno nikada ne možemo biti besposleni ili da kažemo dosadno nam je, moramo gledati serije ili ne znam ja ići u kladionici i tako. Toliko je toga što vjernik može svakodnevno učiniti za svoje dobro, za svoju obitelj, ali isto tako i za sve ljude, za sve ljude u potrebi. Tri noći ća vjernih žena.
Naš gost je Fra Joso Oršolić, bosanski Franjevac, trenutačno ravnatelj Kruha Svetoga Ante i župnik u Srebrenici i Zvorniku. No, tko je Fra Joso Oršolić? U kakvoj obitelji ste rođeni? O vašem duhovnom zvanju? Kako je to išlo? Pa sad će ispast da se hvalim. To mi baš nije neka jača strana, ali moram samo kazati ovo. Davno sam nekada rođen, prije 60-ak skoro godina, u Tolisi na Svetog Marka, moja mama kaže, budući da je to patron našega sela, Tolise, a župa je posvećena uznesenju blažene djevice Marije, a patron sela je Sveti Marko. I mama je to meni ovako protumačila nakon što je bio ručak za sve goste koji su došli taj dan na svetu misu, 11, odnosno pola 11 sati, kako je to prije bilo. Ona je, znači, sve goste poslužila, servirala ručak i tako dalje, ispratila ih, a onda me negdje oko 5 sati rodila. Ali budući da je moj djed, koji je nažalost stradao na Blajburgu, na križnom putu, bio Joso, a mi svi u obitelji, nas četvero djece, znači nas dva brata i dvije sestre, imamo imena djedova i baka, tako da je mene zapalo ime ne Marko, znači sveca koji je taj dan, nego i Joso. Tako da mogu staviti imendan i rođendan. Dobio sam ime, znači, po svome djedu i jako sam zahvalan svojoj mami što je upravo dala mi to ime, jer sam na svu sreću, ili može se to i drugačije protumačiti, ali jedini sam Fra Joso u bosanskoj, u našoj provinciji, Franjevačkoj provinciji Bosni Srebrenoj. Ono su sve druge Joze i Josipi i tako dalje. Ima nas desetak i više koji ćemo, evo, slaviti i svoj imendan, jel? U mjesecu ožujku, ali evo, to jedno ime, jel, nešto jeste, ali ipak Sveti Josip radnik, zaštitnik tesara, zaštitnik radnika, i to ima svoju poruku. Obitelji hrvatskoga naroda. Da, ja pogotovo hrvatskoga naroda, i tako da može se puno toga, što se kaže, postaviti kao zadaća i kao, jel, na neki način misa vodilja, ali isto tako i uputa, i, jel, svakako i Sveti Marko je jako važan po svom evanđelju. Ali za mene ovo ime ima svoje, što bi se reklo, i korijene, i na neki način neku svoju baštinu. Djeda nisam nikada upoznao, samo sam slušao od svoje bake koja je bila 10. godište. I koja je negdje pred svoju smrt 98. godine, sa 88 godina je umrla, samo me pitala ovako kratko: moj Joso. Ona je tako meni govorila, kao i moja mama, uvijek me zvala moj Joso, pa sam malo možda nekad su brati i sestre bile ljubomore na to što ona mene tako zove, a ja ne znam čime sam to zaslužio. Moja baka me je negdje u ožujku, odnosno negdje u proljeće, jel, pitala otprilike pred samu svoju smrt: jesam li ja možda nešto pogriješila što sam ja molila da ti budeš svećenik? Ja sam sa vama zastao i onda sam joj kazao: baku, ako si išta molila, to si dobro molila i hvala ti lijepa. Meni da nije dobro biti svećenik, odnosno da se nisam našao u svom pozivu, ja bi vjerojatno to ostavio prije nego što sam i zaređen, jer normalno kad čovjek sa 15 godina dođe u visoko, kao što je moja generacija, kao što smo mi došli, nas je došlo 50-ak đaka tada u visoko, kada je visoko imao 130 otprilike đaka u sve 4 razreda, i normalno promišljaš cijelu sjemenište, jel, 4 godine, pa novicijat, pa onda cijelu teologiju, tako da to je jedan proces, jel, i normalno na kraju je onda odluka, jel, hoćeš li to biti ili nećeš. I ja njoj kažem: bako, tebi najljepša hvala što se ti za mene molila, jer da nema naših baka i djedova, naših roditelja i vjernika koji mole za duhovna i svećenička zvanja, ne bi bilo sigurno ni svećenika. Možda bi bili, ali ne ovako, jel. Ali kada ste... Kakva je kritika i koliko svega ima, jel, normalno je, i mi smo, što se kaže, crkva i grešna i sveta, jel, ali ja hoću kazati, kad sam to baki svojoj rekao, tu jednu rečenicu, da joj zahvaljujem za njezine molitve i sve žrtve, jer ona je sva praktično, koliko ja znam, sve dokle god je mogla ići u crkvu, išla je svaki dan, imala je par kilometara do crkve, pješke je išla svaki dan u crkvu, i ja nikad nisam slavio imendan dok baka ne dođe. Kad ona dođe, onda ja znam da je meni imendan, i ja onda slavim svoj imendan i tako. Bila je jedna za mene stvarno sveta duša. Ja kad gledam njeznu sliku sad na spomenik u njeznome, sa jednim osmijehom, prekrasnim osmijehom, tako mi liči na majku Terezu, da jednostavno ne mogu se otrći tome dojmu, da u stvari ona kao da su dvije sestre. I kad sam joj to kazao: baku, najljepša ti hvala za tvoje molitve i sve što si učinila i što činiš, ona je kazala: sad mogu umrijeti. Nije prošlo možda mjesec, dva dana, ona je stvarno umrla.
Ali ste to saznali već kao svećenik u službi. Međutim, kako je ono išlo u djetinjstvo? Kako ste se odlučili poći u visoko, ne znajući da je netko za vas molio i da je taj put već Božja providnost? Pa ja sam imao jedno lijepo okruženje gdje smo najprije zajedno s roditeljima, posebno znam da je otac ili dada, kako se u nas to kaže, u Posavini, svaku večer smo, znači, preporuke molili. Prvo je bilo 5 očenaša, pa je onda bilo 3 očenaša i tako sam ja otprilike završio i osnovnu školu. Znači, nije bilo, nema večere dok se, ili ići na spavanje dok se preporuke ne završe. I ta jedna obiteljska molitva u stvari je nešto što me nosilo cijeli moj život. Onda sam jedno vrijeme, ali nije sad ovo nikakva hvala, ali tako je bilo, molio 100 očenaša sam kao dijete. Našao sam sebi jedan kutak gdje sam svaku večer to molio. Znala me mama tražiti, ali kad vidi da sam, što se kaže u svojoj molitvi, ona jednostavno bila sigurna da se nešto događa. I kada je došla odluka, nakon osnovne škole, gdje ćemo i kuda ćemo, svako u svojoj generaciji, ja sam sa svojim jednim rođakom svakodnevno išao. I išli smo i na zornice i prije i tako dalje, ali evo to posebno tog ljeta, dobro se sjećam, išli smo svakodnevno na svetu misu koja je bila u to vrijeme u 6 sati i služili smo isto tako svećenike po sporednim oltarima jer je bilo još uvijek, znači nije bilo još koncelebrirane svete mise. I jednog dana ja njemu kažem i svojim roditeljima, ja pišem zamolbu za visoko. Pa vidjet ćemo šta će odgovoriti. I kad je došao, stigao odgovor i onaj broj koji treba navesti na svoju odjeću, mama i sestra su malo i plakale, ali su sve to uredno pripremile, ono što je bilo napisano. Molba je došla pozitivna i ja sam jednostavno 27. činim se ili 28. kolovoza uzeo svoje stvari zajedno s ocem i išli smo na vlak u Bosanski Šamac, jastuk i organ pod ruku. Tata je uzeo kofer, onaj što se kaže iz Njemačke, veliki koji je donio, dok je tamo radio, sve smo u njega lijepo složili stvari i to je to bilo, i onda je krenuo taj život u visokom. Ukazuje, grlica se čuje, vrijeme pjevanja dođe. Jer zima je minula, kiša je nestala, cvijeće se ukazuje, grlica se čuje, vrijeme pjevanja dođe. Kiša je nestala, cvijeće se ukazuje, grlica se čuje, vrijeme pjevanja dođe.
kiša je nestala, cvijeće se ukazuje, grlica se čuje, vrijeme pjevanja dođe. Fra Josu Oršolić, glazbenik, prvi nosač zvuka duhovne glazbe je bio vaš, tako sam čini mi se negdje pročitala. Kako ste se našli u tim vodama? Jeste li nešto se školovali u glazbi ili kako je to išlo? Svi se mi pomalo školujemo u svemu, ali profesionalnog nekog školovanja, posebno glazbenoga, nismo imali, osim ono što se uči u osnovnoj školi, u srednjoj školi i što nas mogu naučiti ovako nas, što se kaže seosku djecu, koliko možemo mi to naučiti. Ubadanje klavira i ne znam nija, pogađanje tonova i tako da, posebno mi iz Posavine koji smo malo oštećenog sluha, tako nas barem su nazivali u visokom, posebno Krševljaci, Fojnica i srednja Bosna, da mi se baš puno ne razumijemo u glazbu i tako dalje. Iz tog jednog otpora ili revolta, evo, mene je nekako krenulo da ja zajedno sa svojim drugim kolegama malo se borim s gitarom, malo sa klavirom i tako dalje. I posebno sam, recimo, kada su svi oni koji su znali malo više o glazbi i malo više uspjeli naučiti kroz srednju školu, mene zapalo u novicijatu da nema ni jednog od tih glazbenika koji su nešto znali svirati u srednjoj školi, pa sam ja onda morao u novicijatu krenuti učiti ovaj, odnosno praktično sam bio, jel, u nas 16 novaka bilo u visokom, su imali novicijat i mene je zapalo da ja moram naučiti te sve pjesme liturgijske, kako za liturgijsku godinu, tako i su za došašće, advent, za korizmu, Božić, Uskrs i tako dalje. I onda sam jednostavno krenuo tim nekakvim svojim stilom, onoliko koliko sam znao i uspio. Međutim, kad sam došao u Sarajevo na Franjevačku teologiju, imao sam ovaj prigodu, odnosno zapala me mogućnost, jel, da vodim bend Jukić, odnosno Vis Jukić tadašnji, koji dan danas djeluje, evo, ako Bog da, ovih dana ćemo početi proslavu 50 godina Jukića. Mislim da je sada ova godina iduća 50 godišnjica i neke pjesme smo stvarali, jedna generacija prije nas, prije moje generacije, gdje sam ja preuzeo Jukić 82. odnosno 83. do 86. generacija Fra Ivana Opačka snimila je 82. odnosno 81. jedan CD, odnosno long playku, to je s ploču, sa 10 novih pjesama ili sa 10 obrada uglazbenih pjesama poznatih hrvatskih tekstopisaca, odnosno pjesnika. I mi smo malo pratili taj trend, pa smo odmah za prvu 83. godine, za prvi dan teologije, napravili, uspio sam, znači, uglazbiti pjesmu pod naslovom Svakidašnja Jadikovka i mislim da je to za mene ponajbolje uglazbljena moja pjesma koju sam, nekih 30 pjesama sam uspio, evo, do sada. Uglavnom, nešto svojih tekstova, ali najveći broj je poznatih hrvatskih pjesnika u glazbi. I onda smo izvodili u raznoraznim prigodama, tako da smo, kad sam, nismo imali mogućnosti, nismo bili nekako posebno kvalitetan bend, još je uvijek bila u trendu, znači, taj jedan uspjeh Jukića 80. godina, kada je napravljen Negdje mi netko, long play, odnosno ta ploča. Mi nismo imali mogućnosti snimanja i nismo imali dovoljno ni pjesama, nego sam ja svoje pjesme, što se kaže, ponio sa sobom iz teologije i onda smo te pjesme izvodili, posebno je bilo lijepo, gdje se pojavila jedna fina grupica mladi koji su bili zainteresirani i koji su bili malo i glazbeni, ali što su osnovnu glazbenu školu u Novom Šeheru i onda smo tu počeli s pomoć Slavka Nedića koji nam je došao sa HKR-a koji je već imao, recimo, možda i desetak CD-a odnosno kazeta, jer sad bile još uvijek kazete snimljeni i onda je on nam pomogao, evo, da već 89. i 90. snimimo Žedan kamen i 90. Svetu noć, znači dva nosača zvuka, i tu sam ja ubacio svoje nekoliko pjesama, a onda je to kada je krenulo ratno vrijeme, iako smo i u to vrijeme svirali, pjevali, nastupali, kasnije smo onda poslije rata opet zajedno s Jukićem, budući da sam bio odgojitelj na teologiji našoj koja je bila tada izmještena 94. do 97. u Samobor, snimili smo još jedan nosač zvuka, jednu kompilaciju 25 godina Jukića, a onda smo 96. napravili CD, odnosno kazetu Povratak, gdje sam također, što se kaže, uključio i svojih par pjesama ili na neki način, jel, pronašao prostora, jel, za svoje pjesme, i tu je u stvari, evo,
vi vjerojatno vas zanima kako je nastala pjesma Eli Eli, jel? Da je to taj poziv, to pitanje. Znači, naslovna pjesma je Povratak, koji sam također napisao i uglazbio, i tada je Anto Kovačić, tada s njim bogoslov i kasnije student na akademiji, dobro znao raditi aranžmane, imao je stvarno podlogu iz srednje škole i bio je stvarno nadaren glazbenik, i sada je kao profesor, i zamolio sam ga, znači, da napravimo, uglavnom su to bile pjesme koje su dobile od Tramirka Filipovića, recimo tako, domoljubne pjesme, najlakše je rečeno, a onda sam, znači, tu stavio jednu svoju pjesmu Povratak, stavio sam još nekoliko pjesama i posebno mi je ta pjesma Eli Eli, Ili na križu moje Bosne. Na križu moje Bosne. Ta, nekako sam se dvoumio između dva naslova, ali evo, jedan i drugi naslov govori u stvari o čemu se radi. A kako ste dali Ivanu Mikuliću da i on otpjeva i tko pjeva druge pjesme koje ste napisali? Budući da je udruga đaka Franjevačke teologije osnovana negdje baš u to vrijeme, oni su željeli sa poznatim hrvatskim glazbenicima i pjevačima, znači grupama, bendovima i solistima, uzeti izbor pjesama, znači benda Jukić, i napraviti jednu kompilaciju gdje bi pjesme koje se njima svidjaju, koje one misli da bi bile, što bi se reklo, produktivne, odnosno prihvatljive i za ljude koji će otpjevati i osvirati u jednom novom aranžmanu, i isto tako, evo, da oni dadnu jedan svoj obol, jedan svoj prilog tome glazbenom životu Franjevačke teologije, jer su uglavnom svi ponijeli nešto lijepo iz visokog i sa Franjevačke teologije, udruga đaka, i tako da ja sam se potpuno iznenadio kad sam vidio da je i moja pjesma tu uvrštena. Da je mene pitao neko drugi, možda bi bile neke druge pjesme, ali evo, još sam bio više iznenađen kada je tu pjesmu dobio Ivan Mikulić, i posebno me oduševio kada ju izveo u BKC u Sarajevu. To je bilo stvarno, za mene je to bilo, što se kaže, neizmjerno vrijedno doživlja, i pogotovo što je on na kraju, kada je otpjevao tu pjesmu, kazao: frajo se, što ovako visoko? Pa rekao, to je bilo kad smo bili mladi, jer tamo negdje se dolazi do F-tona i šta ja znam, ali on je to stvarno, što se kaže, muški otpjevao i na CD-u, ali i uživo stvarno. A gdje je u BKC-u? Znači, Bosanski kulturni centar, gdje smo mi već od 98. Franjevačka mladež Bosne i Srebrene, krenuli smo sa Framafestom, ali evo, imao sam, znači, šansu, prigodu, odnosno da bude promocija upravo tih pjesama, gdje je većina glazbenika došla uživo otpjevati pjesme s tog CD-a, i isto tako, znači, taj Jukić CD, tako se zvao, Ivan Mikulić je, i on je sam došao. Ja sam sjedio u prvom redu, samo sam gledao u njega kako će on to sada izvesti. Stvarno sam bio oduševljen njegovim i nastupom, izvedbom, pogotovo pratnjom, koji je Anto Gilo je doveo svoj bend koji je uživo osvirao, kako su osvirali na CD-u, znači na ploči, tako su isto i uživo osvirali sve kompletno, cijele aranžmane, sve. Pjesma je zaista, zapravo nećemo o njoj govoriti, mogu prosuditi slušatelji. Evo, pustit ćemo je u nastavku našega programa i izvrsno se uklapa u korizmu to na križu moje Bosne i ovo Eli Eli, osim ono aleluja na kraju kada ono uskrsnut će moja Bosna. Pa nema bez aleluje nema ništa. Da Krist nije uskrsnuo, ne bi... Ali evo, ne puštamo takve u korizmi. Ali vi onda malo počekajte, pa kad bude ono baš ono prelazno... To onaj kraj malo u fade out stavite, pa ćemo nekako to. Jer ne može, za moj pojam, pjesma, koliko god bila tužna i, što se kaže, i žalosna i tragična, jel, ako nema aleluja, ako križ taj nije prolazi uskrsnuće, onda nam je ova sva patnja uzaludna. Upravo to, jedan put smo je koristili u jednoj emisiji, jer prolazeći kroz Bosnu vrtjela mi se stalno samo stihovi te pjesme na križu moje Bosne, i onda sam u vožnji zaguglala i našla da ste vi autor. I onda zaista vidim, netko je to radio iz tih dijelova spaljenih, razrušenih, gdje već debela stabla rastu iz kuća, ostali su još samo dimnjaci, i onda smo lijepo to u jednu korizmenu emisiju ukomponirali, a onda smo zaista stišali tu aleluju na kraju. Evo, to ćemo poslušati u nastavku.
zastanu patnje sve. I kad kriknem Joso, kada biste vi birali glazbu, što biste vi stavili još recimo u ovu emisiju od glazbe? Što vam je posebno, što vam se najviše sviđa, bilo od vaših ostvarenja, bilo nešto drugo? Pa neka me slušatelji ne shvate krivo. Znači, pored ove pjesme koje ste spomenuli, pjesme Povrata koja može u korizmeno vrijeme svakako, za moje slušatelje i za moje, ajde nazovimo tako sad da ja imam i svoje simpatizere i isto tako prijatelje, najčešće i najradije ja osobno preporučujem pjesmu pod naslovom Moja majka. To je pjesma koja je nastala 93. godine. Posvećena upravo vašoj majci. Pjesma je posvećena svim majkama, normalno svako je, kad je pjeva onda mislim na svoju majku. I zato je tako i nastala. 93. znači kad su mnoge majke ostajale bez svoje djece, ja jedino što sam imao da im poklonim i da im zahvalim na njihovoj žrtvi, jest u stvari, evo, ta pjesma je nastala, ono što se kaže, u par minuta. Moja majka govori o tome kako život bez majke nemoguće ne postoji, isto tako kako smo svi dužni zahvaliti, neizmjerno biti zahvalni i našoj nebeskoj majci, ali isto tako svim majkama svijeta, jer kad nestane majčinske ljubav, nestaće ovoga svijeta. A ja vjerujem da majčinske ljubavi neće nikada nestati, zato trebamo se brinuti, boriti za majčinsku ljubav, normalno i za očinsku ljubav, ali ovom pjesmom želim zahvaliti svim majkama za njihovu žrtvu, isto tako zamoliti da nikada ne zamijene svoju ljubav nekakvim, ne znam ja, materijalnim darovima ili ne znam kako se to često sad događa, majke dadnu djeci neke igračke u ruke, a ljubav im uskrate. Ona mi daje život i sve.
Fra Joso Oršolić, gost emisije Susret, spominjao je svoju Posavinu, spominjao je Tolisu, Hrvatsku tišinu, župe u kojima je bio. Bio je i rektor svetišta Svetoga Nikole Tavelića kod Sarajeva, jel tako? Sada je u Srebrenici, tamo gdje je zaista malo katolika. Kakva je tamo uopće vjera? Evo, ukratko, ovo je za kraj. Još ćemo dodati u ovom dijelu razgovora u vrlo malo rečenica. Ono što možda nismo dotaknuli razgovorima, očito bi se s vama moglo o puno tema, pa da tako stavimo još neke naglaske. U dvije rečenice ću vam sve kazati. Tamo je vjera i crkva u katakombama. To znači, u Zvorniku još nemamo ni pedalj mjesta gdje bi mogli kazati ovo je crkveno, osim taj iznajmljeni prostor koji nam je iznajmila gospođa Slobodanka Pokorni. 2016. i 2017. sam imao zadušnicu za njezinu gantu, pokojnu gantu, koji je sahranjen na našem groblju, na dijelu našega groblja, Karakaj, pokraj Zvornika. I onda sam ja nju pitao, budući da je mista mogla biti samo na groblju, ja nemamo nikakvog drugog prostora, gospođa Slobodanka, zašto vi ovo ovako? Ona je posebno znala poslije svete mise prirediti ručak za sve i tako dalje, za sve svoje prijatelje i goste. Ona kaže, vi ne znate koliko je meni Anto značio i vridio. I kada smo tražili, kada nam je uzorit kardinal Vinko Puć odobrio krajem 2017. godine da možemo tražiti neki prostor u Zvorniku za privremeni župni ured, najprije smo do nje došli. Ona se sama prijavila, ja sam rekao, uzet ćemo vaš prostor, to je prizemlje njezine obiteljske kuće, ali ako možemo imati tu kapelicu, odnosno prostor za svetu misu, ona rekla, svakako da možete, jer tu su ovako tri prostorije, jedna je župni ured, jedna je prostorija za skladište, odnosno za okupljanje, i jedan prostor, odnosno jednu veću prostoriju smo pretvorili u kapelicu i tamo slavimo svete mise od 4. siječnja 2018. godine. Znači slavili smo božićno vrijeme, odnosno novogodišnje vrijeme, bogojavljenje 2018. godine. I onda smo nastavili korizmeni vremenu, uskrsno vrijeme i tako dalje. Znači cijelu. Dakle, nemate svaku nedjelju misu? Cijelu liturgijsku godinu prošlu smo, proslavili upravo u tome, znači uz svetu misu koja je u Srebrenici u 11 sati, počela već 2016. godine svake nedjelje. Čim sam došao na župu, odmah sam rekao, više neće biti sveta misa jednom mjesečno ili u dva mjeseca, nego svake nedjelje. Onda su me neke gospođe pitale, koji je bilo samo par na svetoj misi prvi put kad sam došao. Pa svake nedjelje, rekao svake nedjelje. Ja prvi put kad sam došao u Srebrenicu, gospodin s vama, oni svi šute. Nije tako bilo ni puno. Ispovjedam se, općinska ispovjed, ništa. Vjerovanje, ništa. Sljedeći puta kad sam došao, uzeo sam paket molitvenika, visera svetog Ante i to krupnih slova i svakom sam dao u ruke. Ja sam lijepo kazao, nemojte samo da dođete na misu. Molitvenik negdje pao u grah, a vi ponijeli komad slanine, kako ona jedna baka došla. Kaže, a Bože, kaže, izgleda da sam ga ubacila u grah, a donijela komad slanine ispod druga. Ali nije se to još. I znači, počeli su vjernici dolaziti s molitvenicima i naučili? Da je krenulo. Čim se neko novi pojavi, novi molitvenik i tako dalje. I zadaća je nositi molitvenik kući, učiti iz molitvenika, tako da sad svi znaju. I mislim, koliko uopće imate vjernika? Pjesme. Mene kad pitaju u Sarajevu koliko dođe vjernika, meni dođe puna crkva vjernika, jer je crkva, odnosno mala kapelica Svete Marije u Srebrenici nekih 30 kvadrata, a nije ova kapelica priručna, jel, privremena kapelica u Zvorniku, ništa nije veća, tako 10, 15, 20 osoba kad dođe u mene puna crkva, ali sve molim od početka do kraja i pjesma isto tako. I također da kažem i slušateljima, u nas nema skraćivanja, znači kad se pjeva zdravo tijelo nema, 2-3 strofe na početku, 2-3 na kraju, gotovo ne. Zdravo tijelo se pjeva kompletno od početka do kraja. Također, recimo, ulazna pjesma, sve 3 strofe, prikazanje isto tako. Koliko traje misa? Nikuda, misa traje normalno, sat, ako treba i sat i po. Oni se nikuda ne žure, jer to je najveći događaj u mojoj župi i za mog svakoga vjernika i za mene. Jer ja kada dođem iz Sarajeva 150 km u jednom ili 160 u jednom smjeru, da dođe možda za pola sata ili kako oni meni to znaju kazati, nažalost, kaže, događalo se prije da svećenik dođe, ma kaže, ne vidimo ni leđa, već je sjeo u auto i ode. Dakle, boravite u Sarajevu? Ja preko tjedna sam, znači, u Sarajevu, u kruhu Svetog Ante. A onda koliko vam je kilometara do Srebrenice i do Zvornika? U oba smjera 333 km, jel? Znači neki 150-160 km. U jednom smjeru, 3 sata, otprilike preko Romanije, preko Vlasenice, i nakon što slavimo svetu misu, znači sve ide
pjevano, liturgija kompletno onako kako to, što se kaže, propisuju crkvene knjige. Propovijed je 10, 15, 20 minuta, kako kada, nikud ništa ne žurimo. I nakon toga bude mala pauza, budući da prije mise se malo teže okupiti, onda lijepo nakon pauze, onda molimo krunicu, radosna, žalosna ili stavna otajstva ili otajstva svjetla, već kako se dogovorimo ili koje je već liturgijsko vrijeme. I isto tako vjernici sami mole i Oče naš, zdravo, moli, slava Ocu, vjerovanje molimo normalno svi, ali desetke mole sami i razmatranje, kratko razmatranje prema jednoj maloj knjižici. I u početku je to išlo da oni prvo čitaju i tako dalje, sad su već svi naučili. Kaže mi nedavno jedna gospođa, frajosu, ja naučila i Oče naš, i zdravo, Mariju, slava Ocu. Ovo nisam doživio svoji 30 i više godina kako sam svećenik, da su vjernici tako željni molitve, duhovne obnove, da su oduševljeni oni što se događa i oni što znaju, što su naučili, što su možda zaboravili, što su možda znali kao djeca, ali većina njih zna samo da je krštena, ima negdje krsni list, negdje ga pronaću, jer su godinama živjeli u mješovitom braku, jer su živjeli u vrijeme komunizma, evo, kao recimo jedna gospođa Ljubica koja kaže kako je jedan put su neke njezine kolege vidjeli kako je otišao u crkvu, jer je udana za pravoslavnu i kako je radila kao učiteljica, vidio se da je u crkvu, izgubila je radno mjesto, morala je promijeniti školu. Upravo sam htjela pitati o tomu koliko je uopće njima slobodno, koliko slobodno mogu biti tamo katolici. Sad je novo vrijeme, ali nažalost to vrijeme demokracije još nije, još je previše živo to vrijeme komunizma. Ne samo znači da ljudi žive pod tim pritiskom, pod tom jednom tlakom, nego i da imaju taj osjećaj, jel, straha, nego smo i mi, nažalost, malo zakazali. Umjesto da smo krenuli sa svetim misama i u Zvoniku i u Srebrenici, možda negdje, neću reći 95. Jel, jer je bilo još rat, jel, i genocid u Srebrenici i tako dalje, iako se, ja kažem, genocid davno prije nekada dogodio, 10-15 tisuća Hrvata, katolika, vjernika je protjerano iz srednjeg Prodrinja, negdje krajem 17. stoljeća. A smijete li to sada tamo govoriti? Ja to stalno govorim, ali me niko ne čuje i nemam kome kazati, ali ja sam svoje vjernike onako zamolio i preporučio i svim ljudima dobre volje da mi moramo najprije moliti krunicu, izmoliti ono što je nama potrebno i svećenike koji će redovno dolaziti tamo, jer malo je i naša krivnja, ja sam to razgovarao i sa uzornicim kardinalom, zašto mi nemamo crkvu i u Zvorniku, zašto mi nemamo crkvu u Srebrenici, pravu župnu crkvu. U Srebrenici je crkva koja se zove, ili to mjesto se zove Bijela džamija, znači crkva je u Svetog Nikole u Srebrenici pretvorena u džamiju dolaskom Turaka. Ni dan danas nije obnovljena ni samostan, ni crkva Svete Marije. Znači, ovo vrijeme sa demokracije, nažalost, je još uvijek vrijeme gdje se rat tiho vodi. Mi još nemamo nikakvi ni ljudski, ni građanski, ni vjerski prava u cijelom Podrinju. Doživljavaju li neugodnosti? Nemamo neke posebne neugodnosti, hvala Bogu da nemamo, jer pokušavamo uvijek pomirljivo. Iako nedavno kad smo stavili prošle godine, upravo na drugi naš patron, prvi puta je pozvonilo jedno malo zvono od nekih 30 kg i istina je jedno elektronsko zvono koje smo dobili od graditelja zvona iz Slavonskog Broda. Došla jedna gospođa muslimanka, kaže ona meni, ovdje u ovoj mahalo nikad zvono nije zvonilo. Rekao, gospođo, ja isto ne znam kad je zadnji puta ovdje zvonilo, jer je crkva i samostal su davno, davno nekada zapaljeni i svi vjernici, katolici, protjerani, Hrvati, rekao, ali sada će da znate zvoniti. Pa eto, nisam ja ništa krivo, ružno mislila, ali rekao da znate samo da će zvoniti. A ima li nade da se možda tu crkva obnovi, da iziđe iz tih katakomba i da tu možda procvjeta, je li to utopijsko pitanje? Ne, vi ste na pravom putu, a ja ću vam odmah odgovoriti. Znači, sa ovih 10, 15, 20 svojih vjernika, živa crkva je izgrađena, obnovljena i živi. I ja vjerujem, bez obzira bio ja danas, sutra župnik tamo, da ni jedan župnik poslije mene ili svećenik ili neće doći tamo, a da će sad kazati, e sad dokidamo svetu misu ili neće biti više molitva krunici. Tako, jer oni sami već ne samo da mole krunice svi moji vjernici, nego i prave krunice svojim rukama i već smo preko 1000 krunica smo već podijelili. Ima li itko od mlađih ljudi, mladih ljudi da je katolik tamo praktični?
Mi smo svi tako mladi. Vi pitajte ove gospođe, makar bile 15 do 100, one doživljavaju treću svoju dobu. Da su se tako pomladili, ja se osjećam među njima, kao što se kaže, kao sa prvopričesnicima. Jer mnogi od njih se, recimo, od krštenja nikada nisu ni spovedili, ni pričestili. Da, nego ipak... Sada su dobili ukrepljenje. Mi smo prošle godine imali 9 vjenčanja ili 9 ukrepljenja u korijenu. Takvih potreba ima puno Sarajevo, vjerujem, pun Mostar, Bosna i Hercegovina. Ako ima, broji se, recimo, 300 ili 350 tisuća katolika, ja vjerujem da ima još jedno 100, možda i više tisuća, oni koji žive u mješovito braku, da se nikad za njih niko nije upitao zašto oni ne idu na sakramente i da im se omogući da dobiju ozdravljenje ili ukrepljenje ženitbe u korijenu, kao što sam evo uspio sa našim ordinarijem dogovoriti, odnosno ispuniti te uvjete. I također smo prošle godine imali dva krštenja. Jedna starija osoba se krstila, ali također su roditelji donijeli, majka rođena u Srebrenici, i ona je donijela svoje dijete, žive i rade u Kuštanju, kao što i mnogi naši mladi i obitelji rade po svijetu, ali oni su došli sa svojim djetetom da ga krste upravo u Srebrenici, u toj maloj spomen kapeli Svete Marije. Ja vjerujem da će se danas sutra, ne samo što ima osoba koje što se kaže iskreno žude i traže da budu svjedoci vjere i da žive svoju vjeru, ja to svakodnevno doživljavam. Znači, svaki puta kada dođem u zvonik i Srebrenicu, uvijek neko dođe novi, kome moram dati molitvenik, kome moram pokazati gdje se šta nalazi u molitveniku, koji jednostavno, evo, ljudi na neki način osjećaju da u stvari ta naša crkva iz katakomba izlazi na svjetlo dana. I ja vjerujem da danas sutra, ako mi želimo ljepšu i sretniju budućnost i sadašnjost, i našoj Franjevačkoj provinciji Bosni i Srebrenoj, Hercegovačkoj provinciji, našoj Vrhbosanskoj biskupiji, Mostarskoj biskupiji, pa i Banja Lučkoj, samo na ovaj način molitvom možemo, posebno krunicom, nadvladati sve ove sadašnje trenutne poteškoće ili ove kušnje. I jedino na taj način ja vjerujem da se naš narod i naša domovina može osloboditi od ove tlake i ove podijeljenosti i svi ovi svađa. I to sam isto tako preporučio i vjernicima drugih vjeroispovijesti i u Srebrenici i u Zvorniku. Ja sam njima već davno rekao, i oni su toga pomalo postaju svjesni, nema vama budućnosti dok se fratri ponovno ne vrate u Srebrenicu. Jer kad su fratri živjeli u Srebrenici, u Srednje Podrinju, kad su imali svoje samostane, kako u Zvorniku, u Sasama, tako isto i svoj samostan u Srebrenici, onda je to bilo zlatno doba. Tad je Srebrenica imala i zlatare, i pekare, i mesnice, i ne znam ja, i pravu industriju. Sad Srebrenica nema ni semafora, nema ni pekare, ni zlatare, nego ljudi moraju 10 km ići da bi kupili kilogram mesa. Bože, upravi i providi. Poruka za kraj. Ja ne sumnjam u Božju providnost. Kada sam obnavljao crkve, znači 3 srušene crkve u hrvatskoj tišini, gdje je i slovom i brojem hrvatska tišina, nažalost, još uvijek, što ja mislim da nije samo moja odgovornost, nego ima puno tu faktora, i 2 župne kuće, samo sam klekao na oltar tada porušene crkve, devastirane, gdje ne bilo ni krova, iako smo pod vedrim nebom slavili misu ponoćku. Samo sam rekao ovako: Gospode, ako vama treba, ako tebi trebaju ruševine ove, meni ne trebaju. Pomozna da to obnovimo. Sada je ista takva nakana, Gospode, i toj vjernici sami u svojim molitvenim nakanama govore: pomozni nam da se duhovno i materijalno obnovimo, jer nam te ruševine i ta podjela i te svađe, to nama ne treba. Mi trebamo živjeti kao zahvalni građani, ljudi, vjernici ovog divnog neba koje nam je Gospod dao ovdje u našoj Bosni i Hercegovini, u našoj domovini, pa i u Hrvatskoj, jer vidimo da strada naš narod i ovdje i svuda, upravo zato što imamo previše povjerenja možda u materijalno, a ovo duhovnu stranu smo zaboravili. Duhovno kad se obnovimo, sve drugo će doći samo po sebi. Evo, za kraj, kako sami kažete, najljepša hvala vama, draga Višnja, na ovom pozivu i mogućnosti da stvarno pozovem sve ljude dobre volje da nam se pridruže, da nam pomognu u našoj molitvi, u našoj duhovnoj materijalnoj obnovi, da jednoga dana malo dođu također u Srebrenicu da vide kraj svijeta, ali isto tako ne propast svijeta, nego kako ljudi teško žive upravo zato što je malo vjere i malo molitve. Ali ja vjerujem da naša molitva, kako nama puno znači, također i ovaj poziv, i isto tako svojom molitvom možemo obnoviti obitelji, obiteljski život, i isto tako kada obnovimo obiteljski, vjerski život, duhovnu ovu stranu, da će sve drugo doći samo po sebi. Neka nam Gospod svima udjeli obilje,
mira i dobra, ono što želimo jedni drugima i što želimo najprije da se dogodi nama samima, i na taj način ćemo, evo, doživjeti, što se kaže, sretniju i ljepšu i sadašnjost, a svakako budućnost hrvatskog naroda, ali svi naroda naše domovine Bosne i Hercegovine. Za razgovor zahvaljujemo fra Josi Oršoliću, župniku župi Srebrenica Zvornik, ravnatelju Kruha Svetog Ante, što je bio gostom emisije Susret, koju je uredila Višnja Spajić. Do slušanja za 7 dana u isto doba.